Dobrodošli na stručni diplomski studij Financije i investicije na Veleučilištu Baltazar Zaprešić. Financije i investicije pružaju suvremena znanja iz financija, računovodstva, financijskog odlučivanja, planiranja i sva ostala znanja koje su potrebi za kvalitetan rad u financijskoj industriji. Stručni diplomski studij Financije i investicije traje 2 godine, odnosno 4 semestra i u potpunosti je online. Donosi 120 ECTS bodova. Završetkom studija stječe se stručni naziv magistar financije i investicija. Studenti mogu pratiti sva predavanja u terminima koji im odgovaraju, jer se svako predavanje snima i ostaje dostupno tijekom semestra. Financije i investicije jedno su najdinamičnijih područja suvremenog gospodarstva. Povećanje složenosti tržišta, potreba za upravljanjem rizicima i stalne promjene globalnih financijskih tokova stvaraju veliku potražnju za stručnjacima koji razumiju kako donositi informirane, odgovorne i strateški financijske odluke. Upravo taj kontekst određuje svrhu i vrijednost ovog diplomskog studija. Program razvija vještine koje su danas ključne, poput financijskog odlučivanja, investiranja, upravljanje rizicima te korištenje suvremenih digitalnih alata. Nastavu izvode profesori s bogatim akademskim iskustvom, ali i stručnjaci iz financijske industrije, što omogućuje prirodno povezivanje teorije i prakse. Studenti sudjeluju u terenskoj nastavi koja omogućuje učenje u stvarnim poslovnim okruženjima i međusobno umrežavanje. Završetkom studija studenti stječu kompetencije za rad na zahtjevnim financijskim poslovima, zbog čega su diplomirani studenti visoko konkurentni na domaćem i međunarodnom tržištu rada. Mogu se zaposliti u bankama, investicijskim fondovima, računovodstvenim i revizorskim društvima, korporativnim financijama, osiguravajućim društvima, fintech sektorima ili upravljanju imovinom i portfeljima. Ako želite specijalizirati svoja znanja u području financija i investicija i želite razviti karijeru u području koje traže odgovornost, analitičnost i strateško razmišljanje, onda ovo studij za vas. Upišite stručni diplomski studij Financije i investicije na Veleučilištu Baltazar. Vidimo se!